ova školska godina i ova nastavna godina počne predivno. U gradu Zagrebu ova školska godina počinje sa puno uzbudljivih promjena i unapređenja. Između ostalog, ovo će biti godina kada će se u Zagrebu provesti online upisi u sljedeći prvi razred za sljedeću godinu. Ovo je školska godina u kojoj ćemo raspisati potporu za darovite učenike, u kojem već imamo dogovorene pilot projekte za suradnju škola i sportskih saveza i klubova za sport u školama. Ove godine u kojoj smo uveli i novi projekt potpore za aktivnosti za djecu i više od 120 škola pružit će priliku učenicima i učenicama da sami rješavaju probleme u svojoj zajednici kroz predmet građanskog odgoja i obrazovanja. Ali o tom svemu možda jednom drugom prilikom. Danas bih htio posebno naglasiti ovo pitanje inkluzije. Dakle, grad Zagreb je izuzetno puno u proteklih godinu, dvije, tri napravio za pitanje inkluzije i upravo za pitanje posebnih razrednih odjela koja su bila između ostaloga tematizirana u medijima ovaj vikend, radi se već mjesecima. U lipnju smo identificirali 17 škola u kojima možemo pružiti posebne razredne odjele, 17 novih škola u kojima se broj posebnih razrednih odjela povisuje za 20%. I započeli smo postupak ustanovljavanja tih posebnih razrednih odjela. Ovdje smo pripremili taj hodogram zbog toga što ustanovljavanje posebnih razrednih odjela uključuje 8 različitih koraka, uključuje upravne postupke, uključuje mogućnost žalbi roditelja, uključuje i naravno obvezu grada Zagreba i škola da osiguraju prostore. Mi smo prostore osigurali u lipnju. I od lipnja do danas provodi se kontinuirani postupak da se otvore ti posebni razredni odjeli na pravobranitelji. Te ministarstvo prošli petak usmeno i neformalno najavilo da će izdati odobrenja za posebne razredne odjele. I zato smo danas ovdje, jer temeljem te najave ministarstva od prije samo 3 dana, preko vikenda smo zajedno sa ravnateljem škole Kajzerica, gospodinom Boškovićem, ali i sa drugim ravnateljima uspjeli pokrenuti postupak ustrojavanja posebnih razrednih odjela. Tako da ovdje, danas, jedan od ova 3 slučaja kojima se pisalo, postoji posebni razredni odjel, postoji edukacijski rehabilitator zaposlen i dijete o kojem se radi je započelo ovdje ići. Jasno da još ima toga što treba napraviti, jer u 3 dana ne može se sve ustrojiti, ali prostor postoji i osoba je zaposlena. Učenjaka dobiti dodatno financiranje, bilo za potrebe djelatnika škole, za nekakve treninge, bilo za potrebe suradnje s roditeljima ili za konkretnu pomoć konkretnom djetetu. Tako da doista s onoga što grad Zagreb može napraviti za pitanje inkluzije, pokrenuli smo apsolutno sve i to ne jučer, nego već u zadnjih 9 mjeseci, godinu dana i više godina. Ne bismo danas ovdje bili u ovom posebnom razrednom odjelu da grad Zagreb nije već mjesecima ranije odradio pripreme za osiguranje prostora. To je bilo jedno od pitanja. Jedno od pitanja koje bih također htio spomenuti jest koje je bilo u medijima vezano uz jednu zagrebačku osnovnu školu, o kojoj je također bilo pitanje teškoća i bilo pitanje inkluzije. Zbog propisa o dijeljenju informacija mi ne možemo detaljnije govoriti o konkretnom slučaju. Ono što možemo reći, što je na kraju bilo preneseno i u medijima, je da je škola napravila apsolutno sve što propisi dopuštaju. U toj je školi iscrpljena svaka mogućnost postojećih propisa iz nadležnosti same škole.